I pozdrav ljudi, u ovom videu ćemo da radimo nešto zanimljivo. Sada gledajte. Sada ću ovo da pojedem i da izvučem kroz nos. Uspjela. Ćao. Sada ću da napišem ovdje na tabli, Aca otkriva. Evo ga, vidite, piše Aca otkriva. Vidite, sada će to odjednom da se obriše. Uspjelo je! Kako? Ovako, sada sam u sivoj majici i odjednom ću se stvoriti u beloj. Jeste, uspjelo je! O moj Bože! Kako? Znači sada vidite ovdje je ceo balon. Gledajte sad odjednom. Nestalo je.